Ni siva, ni ružičasta, već zelena. Takva je, tvrde stručnjaci, budućnost poljoprivrede u Slavoniji. No za takvu poljoprivredu trebaju zdravi ekološki temelji. Male, srednje i velike poljoprivrednike brine isto pitanje, hoćemo li unatoč razvoju tehnologije proizvoditi skuplju hranu uz veće troškove. Sve je to povećanje inputa u našoj proizvodnji. S druge strane, financijska omotnica koja bi to trebala pratiti, dakle ona bi trebala na neki način rasti, ali ona suprotno, ona pada prema dole. Dakle, mi ćemo se naći pred jednim izazovima kako ovo sve zadovoljiti i kako dovoljno hrane proizvesti za nas i za naše sve žitelje u EU. U viziji takve zelene i održive poljoprivrede prioritet je prilagodba klimatskim promjenama. U ublažavanju klimatskog utjecaja ključnu ulogu igraju sustavi navodnjavanja. Vjerojatno niti mali poljoprivrednici, niti oni srednji, a isto tako ni mi kao veliki nismo u stanju isfinancirati, jer je taj utjecaj jako brz i jako velik na sve nas. S obzirom na to, mi moramo jednostavno pokušati u nekakvom roku od 3 do 5 godina riješiti taj problem i podići u stvari površine pod navodnjavanjem za nekih 20, 30 do 40% kako bi ipak mogli proizvesti dovoljne količine za naše potrebe unutar sustava. Za male proizvođače kamen spoticanja pitanje je raspodjele poljoprivrednih zemljišta. Žao mi je to što se hrvatsko poljoprivredno zemljište još uvijek nije riješilo, to je znači nama malima svima veliki problem, jer ako izgubimo zemlju, nas jednostavno nema. Znači, ja bih svakom preporučio, ko to voli, neka ostane u Hrvatskoj i neka se bavi poljoprivredom, ali naići će na velike izazove i to ni malo nije lagan posao. Konferencija o poljoprivrednim politikama okupila je stručnjake s terena, znanstvenike, poljoprivrednike koji su imali priliku razmijeniti znanja i iskustva. Upravo smo htjeli ovom konferencijom dobiti feedback i čuti i osluškivati potrebe naših proizvođača hrane i pripremiti se za 2030. godinu, zapravo kako i sam naziv konferencije je Slavonija 2030. godine, kako bi ispitali potrebe naših proizvođača hrane, njihovih potreba da bi bili što konkurentniji na tržištu. Najveća potpora koju Osječko-baranjska županija u ovom trenutku radi za sve male poljoprivredne OPG-ovce je izgradnja regionalnog distribucijskog centra za voće i povrće. Uključili smo sve naše OPG-ove i sve naše osnovne škole da rade na nabavci hrane za školsku prehranu koju Osječko-baranjska županija u cijelosti plaća, znači to je nekih 19 milijuna kuna. Radimo na nizu edukacije, na nizu potpora, na nizu stvari koje će pomoći ojačati svakog od njih pojedinačno. Bilo da pomažemo mljekare ili vinare, svi su nam jednako važni, kazao je župan, dodaši kako su osim izgradnje regionalnog distribucijskog centra prioriteti sustavi navodnjavanja kao i izravne potpore u poljoprivredi za koje su u županiji u protekle 4 godine izdvojili više od 15 milijuna kuna.